Pametno oporezivanje. Pobjednička strategija. Porezi prije svega služe za financiranje javnih dobara i usluga. Vrlo je važno kako ih osmislimo. Dobro osmišljeni porezi potpora su gospodarskom rastu i ulaganjima, potiču otvaranje radnih mjesta, povećavaju gospodarsku konkurentnost i socijalnu pravednost. Europska komisija analizira nacionalne porezne politike država članica, savjetuje ih i potiče na razmjenu uspješnih politika i prakse. Komisija se zalaže za učinkovitiju administraciju i predvodnik je u međunarodnoj borbi protiv utaje i izbjegavanja poreza. Koordiniranjem poreznih politika i razmjenom informacija unutar Europske unije i na međunarodnoj razini možemo suzbiti prevare i osigurati poticanje. Vlade se ponekad koriste porezima, konkretnije posebnim poticajima ili povlaštenim poreznim stopama, kako bi poticale određene aktivnosti ili pomogle građanima. Međutim, takve politike treba pažljivo osmisliti kako bi se izbjegle neželjene posljedice. Jedan od najvećih izazova poreznih politika u Europi tendencija je vlada da se previše oslanjaju na oporezivanje rada. No pretjerano oslanjanje na oporezivanje rada može biti nedostatak ako zapošljavanje čini preskupim. Premještanje dijela poreznog opterećenja na druge stvari, primjerice onečišćenje, moglo bi ubrzati rast zaposlenosti i gospodarstva, a istovremeno pridonijeti zaštiti okoliša. Pametno oporezivanje pobjednička je strategija. Europsko gospodarstvo. Zajedno smo jači.